Pozdrav! Danas se bavimo pitanjem koje isto jako često dobivam, a to pitanje je koja je moja svrha? I to bi svi voljeli znati, jel da? To jako često dobijem pitanje. I zapravo me ljudi čak i pitaju da li uopće postoji svrha, da li ima nešto što ja moram raditi, imam li ja neki poseban talent? Odgovor je i da i ne. Zašto? Zato jer postoje dvije vrste svrha koje možete imati dok ste ljudsko biće u životu na planeti. To su unutarnja svrha i vanjska svrha. Krenut ćemo prvo od unutarnje svrhe. Vaša unutarnja svrha je nešto što dijelite sa apsolutno svakim drugim čovjekom na planeti, a to jest buđenje. Buđenje vaše prave prirode, buđenje vaše svijesti, osvještavanje ega, razvijanje svoje svijesti. Unutarnja svrha je jednaka za svakog čovjeka i to je nešto što dijelimo kao čovječanstvo, ali ne samo da dijelimo kao čovječanstvo, već dijelimo i sa samim univerzumom. Univerzumova svrha je da se ekspanzira i to čini. A mi smo ovdje da omogućimo univerzumu, umjesto riječi univerzum možete koristiti riječ duh, Bog, izvor, univerzalna inteligencija, polje, kako god želite nazvati, izvor svijesti iz kojega je nastalo sve što doživljavamo, sve što postoji, sav materijalni svemir, ali i izvor same svijesti, jer sve što se dešava u materijalnom svemiru je zapravo postoji u svijesti prvo. No, vratimo se mi na buđenje. Što mislim pod tim buđenjem? Sigurno ste već čuli za buđenje. Oni koji su dobro upoznati sa tim terminom i na svojem su putu dobro znaju o čem pričam. Za one koji se tek susreću sa buđenjem, buđenje je onaj trenutak kada počnete shvatiti da vi niste vaš ego, da vi niste vaše misli u glavi, da vi niste vaše emocije, već da ste vi svijest, promatrač koja sve to doživljava. Buđenje nije nešto što se može inicirati ili izmanipulirati na silu. Buđenje vam se ili desi ili ne desi, u smislu da ne možete to htjeti da vam se desi dokle god u vama nije postalo zrelo da počnete doživljavati svoju svijest. Kod nekih ljudi do buđenja dolazi spontano, bilo da im se dešava kakva trauma ili bilo šta što toliko mijenja njihov život da jednostavno dolazi do proboja u svijesti. Neki ljudi pak jednostavno idu korak po korak nakon što su jedan dan osjetili pomak u svojoj svijesti i zatim su odlučili dalje raditi na tome svjesno, na otvaranju, širenju svoje svijesti. Ajmo reći da se većina ljudi bavi s time postepeno, rijetki su oni koji doživljavaju buđenje, ajmo reći preko noći, no potpuno je svejedno kako ćete doživljavati buđenje. Buđenje je zapravo shvaćanje i osjećanje vaše konekcije prvo sa svim drugim živim bićima, osjetilnim bićima, ljudima, životinjama, prirodom i samom planetom, a osim te konekcije, osjećanje jednosti sa svime što postoji, odnosno sa izvorom. Vaša unutarnja svrha, dakle, je jednaka za sve nas i ona je buđenje. Sada dolazimo do druge svrhe, to je takozvana vanjska svrha. Vanjska svrha koju svatko od nas ima se razlikuje od čovjeka do čovjeka i ono što je najbitnije reći je da se naša vanjska svrha mijenja stalno. Ona nikada nije konstantna. Dakle, u jednom trenutku u svom životu možda ćete vršiti jednu vanjsku svrhu, u drugom trenutku drugu. Ono što je definitivno sigurno je da se vaša svrha mijenja kroz vrijeme, kao što ste mogli primijetiti, kao što se i sve drugo mijenja. Mijenja se vaše tijelo, mijenja se vaš stupanj svijesti, mijenjaju se ljudi oko vas, mijenja se planeta, sve se mijenja. U svijetu forme jedina sigurna stvar je da se mijenja. Vaša unutarnja svrha se nikada ne mijenja. Ona je uvijek ista i ako nemate kontakt sa vašom unutarnjom svrhom, znači ako mislite da postoji samo vaša vanjska svrha koja se manifestira u tome što radite, gdje radite, koliko zarađujete, koliko imate stupanj obrazovanja, jeste li uspješni ili niste. Recimo, primjeri vanjske svrhe mogu biti da za nekoga skrbite, nekog odgajate, radite na mjestu gdje se brinete za ljude. Ne moraju biti samo poslovi, može biti bilo kakva vrsta skrbi, doprinosa čovječanstvu. Svaki posao je doprinos čovječanstvu. Ono što je važno reći je da ukoliko nemamo kontakt sa unutarnjom svrhom, a to je da se budimo, da širimo našu svijest, što je ujedno i najvažnija stvar,
naša vanjska svrha, osim što je promjenjiva, neće biti dugog vijeka da nam daje osjećaj da smo zadovoljni, da smo uspješni, da smo cjeloviti i da smo ispunjeni. Ja to nekad znam zvati da ako imamo samo vanjsku svrhu, bez toga da uopće smo svjesni da postoji buđenje. Ima ljudi koji jednostavno niti nisu došli još u kontakt sa time da postoji nešto kao što je svijest i buđenje. Znači, ukoliko nismo svjesni da uopće postoji naša unutarnja svrha i samo se oslanjamo na našu vanjsku svrhu, onda ja volim reći da nam fali duhovna dimenzija ili energetska dimenzija. A ako u našem životu, fizičkom, nema duhovne ili energetske dimenzije, jednostavno život zaista nema smisla. Možete na kratko doživjeti smisao kada vam se desi neka lijepa stvar. Ali i sami znate koliko se često dešavaju lijepe stvari, koliko su zapravo te stvari prolazne. Čak vam se i zna desiti, sigurna sam da ste i to doživjeli, svi smo, zna se čak i desiti da užasno dugo radimo na nečemu, nešto želimo, žrtvujemo se, svašta nešto, da bi na kraju kad to dobijemo bili zadovoljni. I iznimno kratko i odmah ponovno dolazi neka nova želja da se ispunimo. Vanjska svrha, bilo nešto ono što nazivamo vašom svrhom kao ljudskog bića koji je vaš doprinos planeti. Nije važno što činite, nego kako to činite. Drugim riječima, ako postoji svjesna dimenzija u onome što činite, a ako postoji svjesna dimenzija, znači da to radite s ljubavlju, sa time da imate osjećaj da ste konektirani sa bilo kim s kim dolazite u kontakt. Dakle, potpuno je svejedno koji ćete posao raditi, ali ono što je bitno je da postoji unutarnja dimenzija, odnosno vaša unutarnja svrha, a to je da se budite. E sad, ljudi me često pitaju kako da se budim. To je ista stvar kao i da, recimo, ste odlučili napraviti svoje tijelo čvršćim, želite ići u teretanu. Znači, ako ste to odlučili, onda ćete si dati jedan put, dva put, tri put jedno vremena da to i prakticirate. Ista stvar je i sa vašom svijesti. Jedino stvar koju trebate činiti jest da postajete sve više svjesni svojeg glasa u glavi koji vam uporno brblja, to je vaš ego, da postanete svjesni toga da vaše emocije nisu emocije koje vlade u vama, već da vi vladate njima. Drugim riječima, da ste vi svijest, da ste vi prisutnost, da ste vi izdanak izvora koja u tišini, mirnoći i prisutstvu promatra sve što se dešava vani, promatra svijet forme. Jer ako malo pogledate, rodili ste se i umrećete jednog dana. Znači, nije cilj biti ovdje akumulirati nešto na materijalnoj razini. S time da nema ništa loše u tome da ljudi žive u obilju. Znači, to je potpuno ne samo dozvoljeno, nego i poželjno, jer ako ste vi svjesni, znači da i živite u obilju. E sad tu postoji pitanje što je obilje. Definicija obilja bi bila mogućnost da učinite ono što trebate učiniti u datom trenutku. Definicija obilja nikako ne mora uzimati u obzir novac. Znači, primijetite da nisam nigdje spomenula novac u definiciji obilja. Obilje je osjećaj ispunjenosti. Obilje je osjećaj da smo cjeloviti. Ono što ljudska vrsta smatra obiljem je zapravo količina novaca. Inače, tu je vezan i video koji se zove Što je uspjeh na to, pa možete ga pogledati usko vezano uz ovu temu. Vaša vanjska svrha će se s vremenom mijenjati. Ako ste krenuli na put buđenja, postoji nekoliko opcija koje vam se mogu desiti. Potpuno je svejedno koja će biti, to ovisi o vašem životnom putu. Neki ljudi na putu buđenja će napraviti veliki zaokret, recimo ostaviti će dosadašnji posao, možda će se preseliti, možda će se rastati, znači radit će nekakve oštrije rezove u svom životu, dok će drugi ljudi zapravo ostati tamo gdje jesu i primijetit će da mogu svjesno živjeti i dalje u okviru mjesta gdje se nalaze, posla koji rade, obitelji s kojom jesu ili partnerom. Dakle, nije nužno da morate zaokrenuti svoj život i postati duhovnjak koji će propovijedati drugima o tome. Naravno, i to postoji kao opcija. Takve ljude zovemo svjetlosnim radnicima ili čuvarima frekvencije. Potpuno je svejedno koji ćete od tih poslova raditi, zato što ako postoji unutarnja svrha, vaša vanjska svrha će se posložiti sa njom. Ako krenete putem buđenja, vaša vanjska svrha će vam postati jasna.
Ako vi saznate svoju unutarnju svrhu, a to je buđenje, i radite na svojoj unutarnjoj svrsi, meditacijom, stupanjem u kontakt sa samim sobom, otvaranjem svog srca, onda će vama vaša vanjska svrha se s njom potpuno posložiti. Ona će vam postati jasna, dobit ćete vodstvo, dobit ćete informacije iznutra. Jednostavno sve će se posložiti da vaša vanjska svrha vama postane jasna. I ne samo to, bit ćete potpuno podržani da je radite. Zato, kad mi ljudi dođu i pitaju me što ja konkretno trebam raditi, ja im uvijek mogu pročitati njihove talente i stvari za koje su nadareni iz njihove natalne karte, odnosno karte Human Designa. Znači, to je ono gdje si možemo pomoći, ali ja znam da vi sve to već znate u sebi. Svatko od nas negdje duboko osjeća koji su njegovi talenti i koja je njegova prava vanjska svrha, ali se ne usudi. Vrlo često, ako ne i u svim slučajima, vaša vanjska svrha je upravo ono čega se najviše bojite. Znači, vaša vanjska svrha leži ispod našeg najvećeg straha. Puno puta se desi da upravo ono što potpuno izbjegavate, što mislite da nikada ne biste htjeli, kada jednom se u to pustite, shvaćate da je to bio vaš najveći talent. Još jedno kratko upozorenje, ako ste se počeli buditi, ako ste krenuli sa vašom i sa ispunjenjem vaše unutarnje svrhe koja je važnija, ona je primarna, vaša vanjska svrha je sekundarna. Ukoliko ste krenuli sa ispunjavanjem vaše unutarnje svrhe, odnosno buđenjem, definitivno će vam se dešavati trenuci u kojima nećete više biti u starom načinu razmišljanja i postojanja, znači jedan dio onoga u što ste vjerovali će nestati, ali još neće biti potpuno jasno gdje idete, što trebate raditi, koja je vaša vanjska svrha. Naravno, nekom će možda biti odmah jasno. To je period nesigurnosti koji traje neko vrijeme, ali on je nužan korak. Jednostavno vi ne možete izaći iz staroga i ući u novo ako ne postoji kao nekakav most između starog i novoga. I dok ste na tom mostu, čini vam se da više ne znate tko ste, ne znate u što više vjerujete, znate što ne želite, ali možda ne znate što želite, to je u redu. To je samo prelazna faza i nikako nije razlog za odustajanje ili očaj ili da mislite da nešto s vama nije u redu. Eto, dragi moji, krenemo svi dalje u ostvarivanje naše unutarnje svrhe. Želim vam puno uspjeha. Hvala!